Može. Umjetnička galerija Dubrovnik petu je subotnju kavu organizirala na neuobičajenoj lokaciji, Mrtvom zvonu, a posjetitelji su dobili priliku osobno vidjeti atelje u kojem stvara Lukša Peko. Sad se bavim grafikom, nekim drugim stvarima. Ovdje što vidite u ateljevu, to su nekakve, ne bog zna kakve stvari, ali zabavljam se. Ima cijelu jednu malu izložbicu sam napravio nakon ovih godinu dana malih formata. To su improvizacije u čemu ja u biti najviše uživam. Ravnatelj umjetničke galerije Marin Ivanović objasnio je zašto se ove subote kava popila u ateljeu umjesto u galeriji. Zato što su to prostori u kojima umjetnost nastaje. Dakle, nije samo ona tu izložena i priča neku priču koja je po izboru kustosa ili umjetnika, nego ulazimo u sami proces stvaranja i u ona dijela koje umjetnik možda i ne voli, kojima nije zadovoljan, koja odbacuje, koja nisu ušla u proces selekcije i vidimo postupak nastanka. Kava u ateljeu u kojem je nastala Terra Incognita, odlična ideja, što je potvrdio i odaziv publike. Sitotiska, počelo se sitotiskom, pa se...